Imaš osjećaj da vrijeme klizi kroz prste, kao da se dan završi prije nego što si ga stvarno osjetio. O tome se rijetko govori jer nema jasan oblik ni jednostavno objašnjenje, ali taj osjećaj poznaje gotovo svatko, samo ga drukčije nosi. Život ne ubrzava, ali mi sve rjeđe zastajemo u njemu. Dani su puni obaveza, ali prazni od trenutaka koje bismo kasnije prizvali. Često smo prisutni tijelom, ali mislima već u nekom drugom danu. Kad ne osjetimo početak dana, ne primijetimo ni njegov kraj. Vrijeme se čini kraćim kad su dani slični, bez jasnih granica. Ono što nema emociju, teško pamti. Zato se tjedni stapaju, a mjeseci nestaju bez priče. Kako starimo, sve manje stvari doživljavamo prvi put. A ono što nije novo, prolazi tiše i brže. U brzini često preskačemo sitne znakove da smo živi. Ne zato što ne želimo stati, nego jer smo navikli ići dalje. I tako vrijeme ne nestaje, nego prolazi neopaženo. Ako ti se čini da život ide prebrzo, to ne znači da nešto propuštaš namjerno. Možda samo osjećaš više nego što stigneš izgovoriti. I već to je dokaz da si ovdje, prisutan, čak i kad se čini da sve juri dalje.